to je dio paketa mjera, dakle povećava se iznos neoporezivih primitaka, odnosno povećava se u ovom konkretnom slučaju iznos do kojeg će se netko moći smatrati uzdržavanim članom. Dakle, moći će ljudi ostvarivati dodatne prihode, a da i dalje budu kao uzdržavani članovi prijavljeni na poreznim karticama nekoga kome su oni trenutno uzdržavani članovi. To je prije svega usmjereno na studente, dakle na mlađe osobe, međutim popunjava se na neki način i jedna potreba koja je nastala na tržištu rada, prije svega uz turističke sezone, a onda i zbog ostalih okolnosti. I ono što je možda još interesantno s obzirom na snižavanje, odnosno napore vlade da praktički pomogne u ovoj energetskoj tranziciji, kada govorimo o solarima, za osobe koje ugrađuju solari i koje ostvaruju određene dohotke sa te osnove, dakle propisani iznos do kojeg će se moći ostvarivati ti dohotci da to bude neoporezivo, dakle to je što se tiče poreza na dohotke.